dekanu u predsjedništvu, predsjednice organizacijskog odbora, dragi sudionici. Jako bi nas veselilo prilika da sudjelujem na ovoj konferenciji i kratko bi vam predstavila zdravstvene učinke bavljenja sportom i one pozitivne i negativne. Dakle, ono što se vrlo često govori je da tjelesna aktivnost pridonosi očuvanju zdravlja, da nema lijeka koji može očuvati zdravlje tako dobro kao što to može tjelesna aktivnost. I ona je naravno važna u prevenciji različitih bolesti. Ovdje su i navedene, dakle, kardiovaskularne bolesti, rak, dijabetes, osteoporoza, isto tako i prevencija preuranjene smrti iz bilo kojeg razloga. No kada govorimo o sportskom treningu, on je ipak nešto drugačije od tjelesne aktivnosti, čak i od tjelesnog vježbanja. Dakle, sportski trening karakteriziraju puno veća opterećenja. Dakle, puno veće opterećivanje organa i organskih sustava u smislu kardiovaskularnog sustava, prije svega lokomotornog sustava, i to je ono što karakterizira sport, znači puno, puno veće opterećenje. Osim toga, rezultat na natjecanju, samo natjecanje predstavlja i puno veće psihičko opterećenje za sportaše u odnosu na bilo kako tjelesno, bavljenje tjelesnom aktivnošću. I to visoko postavljanje letvice u sportu također može imati negativne učinke, odnosno biti štetno po sportašovom mentalnom zdravlju. I onda se postavlja pitanje koliko je to tjelesne aktivnosti dovoljno za prevenciju različitih bolesti, koliko je to dovoljno za zdravlje i je li sport previše. Ono što istraživanja kažu je da je energetska potrošnja od 1000 do 2000 kilokalorija tjedno više potrebna za prevenciju od različitih bolesti, dakle za zdravlje, za produženje životnog vijeka. A sportaši samo u jednom treningu potroše tih 2000 kilokalorija za zdravlje potrebnih. U sportovima izdržljivosti radi se i o 4000 kilokalorija u jednom danu. Dakle, je li sport previše? Istraživanja kažu da nije. Ovo je jedna tablica prikaz jednog istraživanja koje se bavilo rizicima bavljenja sportom. Sportaši su svrstani u tri kategorije, kao što možete vidjeti u sportove izdržljivosti, miješane sportove i sportove snage, i ovdje su navedene različite kronične bolesti. Ono što ova tablica jasno prikazuje, to možete vidjeti prema ovim strelicama koje su okrenute prema dolje, je da sportaši imaju manji relativni rizik od oboljevanja od različitih kroničnih bolesti. Drugo što ova tablica pokazuje je da jedna kronična bolest, osteoartritis različitih zglobova, je češća kod sportaša bez obzira na to kojim se sportom oni bavili. Ove točke označavaju u stvari jednak rizik kao i netrenirana populacija. I treće što se može vidjeti da sportaši koji se bave sportovima izdržljivosti, kojima je dominantno angažiran srčano-žilni i dišni sustav, imaju najveće prednosti u prevenciji, odnosno najveće pozitivne efekte na zdravlje. Dakle, ovo istraživanje u stvari pokazuje da je kod sportaša 6 do 67% manji rizik oboljenja od gotovo svih ovih navedenih kroničnih bolesti, osim osteoartritisa. Isto tako, u okviru ovog istraživanja utvrđeno je da sportaši imaju 18% manje rizik od raka pluća. To se vrlo često kod sportaša povezuje i sa nepušenjem nekako posljedica bavljenja sportom. Isto tako, u tablici vidjeli ste da sportaši izdržljivosti imaju jako smanjen taj rizik za oboljenje od tih koronarnih bolesti srca, dijabetesa, hipertenzije i još nekih bolesti, a u sportovima snage pokazalo se da je nešto veći rizik za dijabetes. Dakle, kroz ovo istraživanje je još neka druga u području sporta i zdravlja. Utvrđeno je da bivši sportaši, 50-godišnjaci, 60-godišnjaci, procjenjuju svoje zdravlje bolje nego nesportaši. Oni dakle jesu zdravi i osjećaju se tako. I može se zaključiti da ukupni utjecaj elitnog sporta i nastavak tjelesnog aktivnog bavljenja sportom, odnosno tjelesno aktivnog života, je pozitivan za zdravlje. No naravno, kada razmatramo dobrobiti sporta, ne smijemo zanemariti i rizik.
I kada bi mogli zaključiti, rekli bi da vjerojatno ne postoji razina tjelesne aktivnosti u kojoj su dobrobiti maksimalne, a da rizika gotovo i nema. Dakle, vrhunski sportaši sa tim dodatnim opterećenjem organa i organskih sustava tijekom velikih opterećenja u sportu i bavljenja sportom imaju smanjen rizik oboljevanja od nekih kroničnih bolesti srčanog i dišnog sustava. Ali isto tako postoji određen zdravstveni rizik tijekom bavljenja sportom. I rizici su sljedeći. Prvo, imamo ozljede koje rastu proporcionalno s ukupnim vremenom bavljenja sportom, odnosno vremenom vježbanja i natjecanja. One se mogu podijeliti na ozljede preopterećenja i jakih ozljede. I isto tako mogu nastati kao posljedica prekomjernog trenažnog opterećenja ili natjecateljskog opterećenja. I profesorica Andrijašević je govorila tu o odgovornosti stručnjaka. Ja bih spomenula i stručnost kadrova koja je ključna da se takve ozljede posljedice je ozljeda da se takve situacije svedu na minimum. Druga stvar koja može povećati rizik, zdravstveni rizik u bavljenju sportom je odabir sporta. Pa su neki sportovi nešto rizičniji od nekih drugih. Ovdje sam navela primjer motociklizam i skijaški skokovi. Ali isto tako možemo reći da je skijanje nešto rizičnije po zdravlje nego što je, na primjer, trčanje na duge pruge. Sljedeće, imamo posljedice korištenja doping sredstava, naravno za one sportaše koje koriste doping sredstva. Radi se o poremećajima u endokrinom sustavu, promjenama ponašanja, povećan je rizik od kardiovaskularnih oboljenja. Isto tako, utvrđeni su i specifični rizici oboljevanja i smrtnosti među onima koji su uzimali anaboličke steroide u onom zamahu 70. godina. Analizirajući psihološke karakteristike sportaša, utvrđeno je da su sportaši u odnosu na nesportaša, na populaciju koja se ne bavi sportom, neovisni, objektivni, manje anksiozni, samouvjereni, socijalno su otvoreniji. I kada bi analizirali još detaljnije sportove prema skupinama ili grupacijama sportova, isto tako i prema nekim pozicijama, mogli bi se utvrditi neke razlike među karakteristikama sportaša. I sigurno kroz sport trener može biti taj koji djeluje na neke karakteristike sportaša. Prije svega, odgojno djelovanje trenera na sportaša se ogleda u oblikovanju moralnih vrijednosti sportaša, u razvoju sportaševih socijalnih kompetencija, te utjecaj trenera na razvoj navika i radne discipline sportaša. I trener je taj koji bi trebao predstavljati model koji ispoljava moralno poželjna ponašanja, dakle da vlastitim primjerom pokazuje što je ispravno, što nije. I oni su tako upravljaju ponašanjima sportaša pomoću sustava pravila, nagrada i pobuda. Sustavni trening je red, rad i disciplina i zbog toga se i razvijaju radne navike i osobna i kolektivna odgovornost kroz sport. I na neki način sportski trening može usmjeravati mlade sportaše prema dobrim navikama. Mladi sportaši oblikuju vlastiti sustav vrijednosti kroz sport i to im ostaje kao tekovina u njihovom budućem životu. Oni kroz sport mogu naučiti nužne životne vještine, mogu naučiti biti uporni, mogu isto tako naučiti prihvatiti poraz. I onda dolazimo i do rizika. Dakle, ono što bi trebalo biti u sportu jest da se pobjeda ne smije stavljati na prvo mjesto. A ponekad po cijenu rezultata treneri rade suprotno. I onda mogu poticati sportaše na agresivnost, mogu ih vrijeđati da bi izmamili što bolju reakciju na terenu, da bi izmamili neku pobjedu i na neki način ugrožavaju mentalno zdravlje sportaša. I kada bi sad to sve trebalo izvagati, možemo reći da sport pozitivno djeluje na produženje životnog vijeka, na prevenciju srčano-dišnih bolesti, osteoporoze, raka, povećava samopouzdanje, poboljšava radne navike i poboljšava komunikativnost, ali ima naravno i nekih negativnih učinaka. Prije svega radi se o nekim nesrećama na terenu koje su moguće zbog preopterećenja srčanog ili dišnog sustava,
Radi se o ozljedama i radi se o posljedicama korištenja doping sredstava. I kada bi uzeli sad konkretan sport, mogli bi malo detaljnije analizirati koje su dobrobiti i rizici. Može li sa tom detaljnom analizom mogli u stvari utvrditi koji je to sport ili koja pozicija u nekom sportu koja ima najveće pozitivne učinke, a najmanje rizika. Ali onda opet niste uzeli u obzir niti ekonomske učinke sporta, niste uzeli u obzir niti neke druge faktore kao što je dostupnost tog sporta u mjestu stanovanja, interese sportaša ili nešto slično da bi tog sportaša uključili u onaj najmanje rizičan sport. I ta dobrobit i rizik se može u sportu poistovjetiti sa ulaganjem na burzi ili u neke fondove. Znači što želite ostvariti veću dobit, više ćete morati i riskirati. I da zaključim, biti dobar trener u sportu znači puno više od samog razvijanja motoričkih i funkcionalnih sposobnosti ili ostvarivanja rezultata na natjecanjima. I toga bi svi treneri trebali biti svjesni. Dakle, rezultat ne smije biti na prvom mjestu. I trener treba učiniti sve da prije svega ne ugrozi zdravlje sportaša i da osim toga stvori upornu, samopouzdanu i pozitivnu osobu koja će u nekom trenutku naravno odrasti i ostariti, ali trebala bi ostati tjelesno aktivna i ono što je ključno da ostane zdrava i u psihičkom i u fizičkom smislu. Hvala vam lijepo na pažnju.